poslala priopćenje da neće komentirati izjave niti predsjednika Hrvatske, niti predsjednika Vlade. Dobro, čitat ćemo kasnije. Čitat ćemo kasnije, dobro sad, je li ona poslala to priopćenje sad pod vašim pritiskom, jeste zadovoljni što je poslala priopćenje, ali sad sve rečeno? Ne, nisam jer vidio, ja sam tu pred vama, ali čitat ću, to ću vidjeti. Ja ne radim nikakav pritisak na državno odvjetništvo, nego govorim o tome da su oni reagirali 4. lipnja na jednu moju izjavu dan nakon. Ovaj mjesec dan huška saborskog zastupnika i na ministra obrane. I oni nisu reagirali ništa. Ništa, nula. Čak niko od vas nije našao za oportuno da nas zove DORH i pita to normalno da ovaj huška na saborskog zastupnika i ministra. Da to neko napravi iz HDZ-a, pa ovi ne bi bili, ne bi se otrpali od poziva. Pismo bi im slali, peticije. Nema dvostrukih kriterija, to je ključ. Tu ćemo ustrajati čvrsto. Pogotovo mi koji smo toliko čvrsti u poštovanju neovisnosti pravosudnih institucija i sudova i državnog odvjetništva i policija, tu ne dolazi obzir niti milimetra uzmaka. Evo, ako